Evo, dobar dan svima, hvala što ste se okupili ovdje na ovoj preskonferenciji. Današnja tema je zapravo sustavno uništavanje sustava obrazovanja koji se zapravo događa preko klike koju mi kao Most uvijek otkrivamo, da li je to kroz energetiku, evo danas je to kroz sustav obrazovanja, a otprilike klika vam ide da ili ste morali negdje biti zaposleni u školskoj knjizi, pa onda preko školske knjige se zapošljavaš u Agenciji za odgoj i obrazovanje, pa se onda opet vraćaš u neku privatnu kompaniju iza koje uglavnom stoje izdavački lobiji. To ćemo pokazati kroz tri eklatantna primjera. Prva je Agencija za odgoj i obrazovanje. Naime, što se tamo dogodilo? Tamo je ravnateljica bila Dubravka Brezak-Stamać, koja je bila direktorica Agencije za odgoj i obrazovanje do trenutka dok nije dobila sudski spor protiv školske knjige, odnosno Ante Žužula. Nakon toga, naravno, se dogodila smjena, jer očito to nije odgovaralo kliki, odnosno izdavačkom lobiju, i postavljena je vršiteljica dužnosti Darija Kurtić. Darija Kurtić, kada se pogledaju svi ljudi koji su se prijavili u prvom krugu za tu agenciju, a bilo je njih 7, nikako ne može konkurirati osobama koji su ili profesori redovni ili izvanredni profesori, ili su članovi važnih društava unutar akademske zajednice. I ono što se zapravo sada događa, dakle da je i taj natječaj ukinut, na koji se Darija Kurtić kao takva nije ni prijavila, i da se zapravo u drugom krugu upravo pogoduje kako bi Darija Kurtić postala zapravo prava ravnateljica Agencije za odgoj i obrazovanje. Dakle, naglašavamo u tom prvom primjeru, Brezak-Stamać je zamijenjena isključivo, odnosno vidi se zapravo određena povezanost njezine smjene u trenutku kada je dobila sudski spor protiv školske knjige, odnosno Ante Žužula. Drugi primjer, i naravno sve je to povezano na ministra Fuchsa. Drugi primjer je primjerice upravo nagrada Ante Žužul, koji se dodjeljuje učenicima, odnosno studentima. Prvo pitanje je koje se postavlja zbog čega se takva nagrada daje na ime živućeg čovjeka koji je još uvijek tu. A drugo, ono što ćemo također postaviti pitanje danas, jest da zbog čega se zapravo dodjeljuju tako nagrade na ime te osobe, a pouzdano se zna da postoje ozbiljni slučajevi u državnom odvjetništvu i zbog čega se nikako ne pokreću pitanja oko privatizacije same školske knjige, nego se evo i ministar Fuchs dolazi i dodjeljuje te nagrade zajedno sa Antom Žužulom. Dakle, ono što ćemo danas u drugom ovom primjeru koji imamo, pozvati glavnu državnu odvjetnicu Hrvoj Šipek da konačno pokrene te istrage, kao što je i pokrenula istrage oko Istarskog Ipsilona, odnosno neke stvari oko INE, koje je Most pokrenuo u trenutku kada je ona bila ovdje u Hrvatskom saboru, kada smo joj postavili pitanje zbog čega ti predmeti stoje u ladicama. Nakon završetka njenog izlaganja, kada se vratila u državno odvjetništvo, počela se raspitivati za te predmete. Pa je ovim putom ćemo zamoliti, odnosno ukazati i apelirati da postoje i ti predmeti za koje bismo voljeli da se istraži i da se javnost iskomunicira zbog čega su ti predmeti, zbog čega se ništa ne radi po pitanju tih predmeta, a s druge strane postoji osoba koja je zapravo i predmet tih predmeta, na čije ime se dodjeljuju nagrade najboljim učenicima i studentima. I treći primjer je Ljiljana Klinger, dakle ona zna se da je ravnateljica osnovne škole Matija Gubec, koja je čak uspjela dobiti i nagradu Ivan Filipović, za koju svi tvrde da je dobila isključivo zbog toga što je susjeda Radovana Fuchsa i što se gledaju sa prozora na prozor međusobno. Čak se čuje u znanstvenim krugovima da Ljiljana Klinger ima zabranu pohađanja doktorskog studija na Učiteljsko-pedagoškoj akademiji i s time baš se postavlja pitanje na temelju čega je onda dobila takvu nagradu za životno djelo Ivan Filipović, za što se zna da je nagrada gdje određeni znanstveni djelatnici, odnosno nastavni djelatnici, dobivaju za određeni znanstveni, odnosno stručni doprinos unutar akademske zajednice u Republici Hrvatskoj. Također se zna da je to osoba koja je uživala određene blagonaklonosti u smislu donacija i izgradnje vrtića, odnosno igrališta, što su određeni pedagoški defekti za koju ta osoba ne bi trebala imati, nego bi trebala se voditi isključivo nekim razboritim načelima. Također ovdje ćemo postaviti pitanje i možemo zbog čega je ta osoba uopće ravnateljica škole, kada se zna da je školski odbor bio raspušten nakon izbora, odnosno skupština još nije bila formirana. Školski odbor ju je bio potvrdio kao ravnateljicu, što je onda i potvrdio i Fuchs. Prema tome, to nije statutarna odluka, s obzirom da su čak i određeni stručnjaci iz Bandićevog tima rekli da skupština kao takva tada nije bila formirana, da je ona zapravo nominirana, odnosno odobrena prije drugog kruga za odabir za zagrebačkog gradonačelnika i da su postavljene mnoga pitanja vezano za njezino imenovanje. Prema tome, ako možemo kao takav ima apsolutnu vlast u Zagrebu, zbog čega je uopće dozvolio imenovanje takve jedne osobe. Evo, toliko od nas vezano za obrazovni sustav. Namjerno smo otvorili i tu temu iz razloga što mi imamo veliki potencijal unutar našeg obrazovnog sustava, s obzirom da naša mladost dobiva medalje po azijskim natjecanjima, po olimpijadama, i nije dobro da takve osobe koje su vezane na školsku knjigu striktno ili određene političke funkcije da vode takav jedan sustav, s obzirom da upravo taj jedan potencijal može biti i na veliki rast hrvatskog gospodarstva. Najbolji primjer toga je recimo Izrael, koji je iskoristio potencijal svoje djece koje ima i napravio je start-up naciju. Ne vidim razloga zašto ne bismo i mi. Evo ga. Znači da se u sva tri slučaja vidi sustavno uništavanje obrazovanja. Na koji način onda vi vidite utjecaj na možebitne obrazovne politike ili nešto slično? Pa evo, konkretno recimo za Agencija za obrazovanje i odgoj, ona je važna. I ona je važna unutar samog sustava i taj sustav bi trebala voditi osoba koja je za to najbolja, a ne da se stalno odabiru osobe koje su vezane na politiku. Recimo Brezak-Stamać kao takva, moramo reći, nije radila loš posao, čak je uspjela dobiti sudski spor, naplatiti određene troškove, što je smanjilo automatski i proračunske izdatke za tu agenciju i na kraju je smijenjena. Prema tome, kakva je to poruka onda sustavu? Drugo, Darija Kurtić, koji se sad gura politički da preuzme tu funkciju, sigurno onda nije ni najbolji kandidat. Postoje dakle puno bolji ljudi koji su članovi akademske zajednice, koji su članovi akademskih društava, koji imaju puno bolju viziju od osobe koja za to nema kapacitet. Prema tome, ljudi koji su stvarno najbolji bi trebali voditi takva društva, odnosno agencije, jer jedino kao takvi sa svojim iskustvom i znanjem, iskustvom izvana, mogu poboljšati obrazovanje. Drugo su primjerice udžbenici koji se stalno postavljaju. Dakle, ovdje ste neki od roditelja, znate i sami koliki su izdaci uvijek na kraju godine za te udžbenike i zbog čega još već zadnjih 20 godina je stalno to tema, a moglo bi se to i drugačije riješiti. Primjerice je bila to i Ljilja Vokić svojevremeno koja je riješila primjer tih udžbenika, pa onda nakon toga je bila smijenjena.